11. susreti motokluba Osijek, utrke na aerodromu i adrenalini, vrućinu asfalta i zemlje zalite hladnim pivom. Od 22. do 24. lipnja svi hrvatski vrhunski vozači u Osječkom adrenalinskom parku. Postoje li bolje od Nenada Šipeka? Ko će pobijediti u Supermoto, tko u utrkama ubrzanja? Supermoto za prvenstvo Hrvatske, utrka ubrzanja i koncert hladnog piva u subotu, motocross za prvenstvo Hrvatske u nedjelju. Provjerite od 22. do 24. lipnja.